James Allen, 2. rujna. Gdje postoji uzrok, mora se pojaviti i posljedica. Stoga, kad bi bogatstvo bilo uzrok nemorala, a siromaštvo uzrok nečasnosti, svaki bi bogataš postao nemoralan, a svaki siromah nečastan. Bio bogat, siromašan ili između ova dva stanja, zlotvor će u svim okolnostima činiti zlo, a dobrotvor će činiti dobro. Ekstremne situacije mogu pripomoći da zlo u nama, koje čeka svoju priliku, izađe na vidjelo, no ne mogu ga prouzrokovati ili stvoriti. Siromaštvo je češće stanje uma nego li novčanika. Dokle god čovjek žudi za više novca, smatrat će sebe siromašnim, a u tom smislu i jest siromašan, jer gramzivost je mentalno siromaštvo. Škrtac može postati milijunaš, no ostaće siromašan kao i dok je bio bez prebijene pare. Čovjekova veličina njegova znanja i utjecaja u svijetu mjere se veličinom njegove samokontrole.